slavimo danas Tominu nedjelju, mali Vaskrs, kako se ova prva nedjelja po prazniku Vaskrsenja Gospoda i Spasa našega Isusa Hrista naziva, pa evo lijepe teme da počnemo ovu našu emisiju. Da, nedjelja, kako je crkva naziva, obnovljenje ili antipashe, vrlo važno i sobom projavljuje tu neprestanu brigu naše majke crkve da nam ovu novu vijest i plod arhangelske blagosti duboko utisne u život, u biće, u srce, u kosti, da primivši je svoj život temeljimo isključivo na njoj, odnosno na sili vaskrsenja Gospoda našeg Isusa Hrista. Znajući od kakve je važnosti da taj događaj ozbiljno i prihvatimo, ozbiljno da mu pristupimo, da ga doživimo i njime živimo, ona se trudi, a posebno u ove dane, naravno i cjelokupnom četrdesetnicom i strasnom sedmicom, zaista sistematski, svešteno i praktično sa svih strana, opkoljavajući naše biće svim tim moćnim projavama, istinama, faktima i evo, slava Bogu, i posljedicama, ona želi da sve ovo što se događa, što se dogodilo, a Duhom Svetim evo i danas događa, duboko usvojimo i da u sve ovo živo vjerujemo. Zato i ova nedelja posle ove prve paskalne, na ovaj Tomin način i kroz Tominu osvjedočenje, osjazanije, kako se to kaže na jeziku crkve, na crkveno-slovenskom, to uvjerenje, dodirom, da i mi dodirnemo vaskrslo tijelo Boga čovjeka, i da se živo, prateći sve one događaje koji su se odigrali u one dane u Svetom gradu Jerusalimu i prije i za vrijeme stradanja i poslije čudesnog i tridnevnog vaskrsenja, da ih dobro pratimo, pažljivo čujemo, jer tu ima šta i da se čuje, ne jedan dijalog, ne jedna riječ, ne jedan svjedok, naprotiv, mnogi svjedoci, mnogi događaji do dana današnjeg, dakle da obratimo pažnju i da se utvrdimo na vjeri apostola. Evo danas ne bilo ko, nego jedan od 12 stolice biva uveden silom blagodati u tajnu bogopoznanja, to jest u tajnu vjerovanja u vaskrsenje i u vaskrsloga Boga čovjeka. Tako da crkva smatra da i naša vjera u vaskrsenje treba da bude utemeljena na tom krajuglonom temelju apostolske vjere, da mi ne možemo vjerovati bez apostola, da se ne možemo uvjeriti i osvjedočiti u istinitost ovog događaja bez ovih potvrda i ovih čudesnih projava kojima smo, evo slava Bogu, živeći u crkvi i sami svjedoci. U vaskrsenje Gospodnje nije lako povjerovati. Vidimo da i samim apostolima nije bilo ni lako, ni jednostavno da povjeruju. Međutim, Gospod je tu njihovu slabost i nemoć, tačnije nemoć naše pale ljudske prirode, ispoštovao i svojim djelima, svojom silom prevazišao, tako da je ipak apostole, a kroz njih i ljudski rod, uveo u vjeru da je vaistinu vaskrsao. Zato crkva, očekujući od nas da imamo vjeru apostola, vjeru vaskrsloga Boga čovjeka, privodi nas zaista sve saborno, liturgijski i dovodi u dodir i prenosi u one dane kad se ta vjera utvrđivala. Zato je mnogo važno i ne samo u ovoj Tominoj nedelji, nego u kompletnom godišnjem krugu, a posebno u onim evanđeljima
koja crkva čita i narodu nudi na vaskršnjim jutrenjima, gdje se govori o tim događajima koji su slijedili neposredno poslije vaskrsenja gospodnjeg, da se dobro utvrdimo i da imamo zdrav i jasan i zajednički temelj vjere. Tako da moja vjera počiva na istim onim osnovama i temeljima na kojima počiva i vjera apostola Tome. Samo u tom slučaju našu vjeru i naše življenje u crkvi možemo smatrati ravno apostolnim po porijeku i daj Bože i po plodovima. Zato naša crkva jeste nazvana apostolskom i u našem ispovjedanju vjere mi se obavezujemo da ispovjedamo vjeru i pripadnost jednoj svetoj sabornoj i apostolskoj crkvi. To apostolskoj između ostalog znači da i naša vjera u vaskrsenje leži i tvrdo se oslanja na istim onim faktima, onim događajima kojima su direktno učešće uzimali sveti apostoli, a evo Duh Sveti do dana današnjeg otkriva nam sve to, želeći da i naša vjera počiva na tim tvrdim, nepokolebljivim osnovama vjere. Zato evo i ovu nedjelju iskoristimo da obnovimo, zato se naziva nedjeljom obnovljenje, da obnovimo onaj doživljaj iz protekle svijetle sedmice, iz one paskalne noći i da taj plamen vaskrsenja čuvamo i nosimo ne samo kroz neko vrijeme do četrdesetnice, odnosno vaznesenja i pedesetnice, nego da to bude novi plamen, da to bude novi duh novog života, nove vjere, nove nade i vječne besmrtne ljubavi, jer se tiče besmrtnog Boga i predstavlja odgovor na njegovu besmrtnu ljubav prema svakom čovjeku. A ona djeluje u nama ukoliko zaista povjerujemo da je postao čovjek, da je radi nas ljudi, radi našeg spasenja i ustao iz mrtvih, da je pokazao svojim svetim apostolima znamenje vaskrsenja, znamenje pobjede svojim ranama, a da je pokazao i silu svojim ustajanjem i svojim vaznesenjem i da je crkvi ostavio obećanje da će biti sa njom do kraja vremena i u beskrajnoj vječnosti. To obećanje on održava do dana današnjeg i zato je mnogo važno, a sveti oci i sveti Grigorije Palama u besedi na današnji dan, na Tominu nedelju, poziva svoju pastvu u svetom gradu Solunu, a pošto je stepenovan i podignut na stepen vaseljenskog učitelja, poziva i sve nas da budemo redovni na nedjeljnim sabranjima, nedjeljnim liturgijskim sabranjima, jer svako to sabranje zapravo predstavlja produžetak onih prvih apostolskih liturgijskih sabranja na kojima se Gospod javljao odmah po vaskrsenju i dao obećanje da će uvijek biti sa nama, to je sa apostolskom crkvom i naslednicima svetih apostola i po blagoslovu, i po učenju, i po vjeri, i po nade, i po ljubavi. Tako da i današnja sveta liturgija, tačnije cjelokupni liturgijski život svetog pravoslavlja, predstavlja bukvalno javljanje i prisustvo vaskrsloga Gospoda Isusa Hrista. I kogod uloži napor da bude prisutan, pa makar on u početku i ne vjerovao, ali sila prisutnog Gospoda uvjerit će ga. I zaista, ukoliko imamo problem sa vjerom, ukoliko se ona, iako mala koleba nošena vjetrovima ovoga svijeta, nema boljeg načina da je sačuvamo, držimo i utvrdimo i odbranimo, do da se okupljamo na nedeljnim sabranjima, tačnije u dane vaskrsenja Gospoda našeg Isusa Hrista. A nedelja, svaka nedelja
jeste zapravo taj dan u kojem vršimo spomen na ta čudesna djela i u kome se i projavljuje sila Vaskrskog Gospoda kroz svetu liturgiju i sveta tajnstva tijela i krvi. Zato Tomina nedelja, između ostalog, mnogo čemu poučavajući nas, poučava, poziva da ostanemo vjerni crkvi, da budemo prisutni na svetim nedjeljnim sabranjima, na svetim božanstvenim liturgijama i da primamo svjetlost vaskrsenja ushodeći iz vjere u jaču vjeru, iz nade u jaču nadu, iz ljubavi u veću ljubav i prema Gospodu našem, a kroz njega i ljubav prema našoj braći i sestrama, uključujući tu i neprijatelje, jer tamo gdje se svjetlost vaskrsenja useli, tamo ljudi i neprijatelje ljube i pozdravljaju ih tim svepobjednim pozdravom i barjakom pobjede Vaskrskoga Gospoda koju je izvojevao za kompletan ljudski rod. Ali da bi ta vjera, ponavljamo, bila ozbiljna, tvrda i nepokolebljiva, ona mora biti sjedinjena sa vjerom crkve, sa vjerom svetih apostola, sa božanstvenom liturgijom. Anastasio si miralam princomen lai, pasca Kyriu pasca, ega thanatu prozoim, kegis prosuranum Christos opeos, imas diebi vasem, epinikion adonta. Christos Christus, Christus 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 Christus